Pozdrav Raja, dobrodošli ja šed... Pozdrav Raja, dobrodo... Pozdrav ljudi, dobrodošli na još jedan video na kanal Tic Sato gdje vi pitate, ja odgovaram, imam vaše pitanja i imam odgovore, sve imam. Kad kaže, da li se može ovaj sat u saunu nositi? Mislim na seko pet ovaj, Diver vernović što sam ja radio review. Ne preporučuje se nijedan za da se nosi u saunu zbog ogromne temperaturni razlike, oscilacije, vlažnosti, u velikim temperaturama metal se širi e, različitim stepenom od gumi, tako da tu uvijek može neki kondenzacije u najmanju ruku doći u satu. Znači, sat u saunu ne nost. HTM uh, od 2002 kaže pozdrav, ne mogu da odlučim, da li da kupim Omega Seamaster 6 kao i bar 601 Vintage ili Omega Geneva kao i bar 613 Vintage. Teško mi je da odlučim jer se cijene razlikuju za samo 50 eura, ali ja sam ga pitao je koja god je u čeliku tu kupio, kaže oba dvije su čeliku. Seamaster uh, je, je generalno traženiji sat od Geneva i to je više kolekcionar traži, lakše ga prodati, zato je vjerovatno ovaj skuplji sad. Kalibar 601 nema datum, 613 ima datum, u suštini arhitektura kalibra je ista, samo ova ima komplikaciju datuma. 613 kalibar a, ima specifičan način brzog mijenjanja datuma, mora se krunca izlačiti, taj se sistem često pokvari i uvijek prije treba provjeriti je li to Ispravno je, u to izvuče se Bukvalno krunca vani Agresivno i ono se datum promijeni men se to ne sviđa I generalno volim Vintage to je bez datuma Jer je manje problema i lakše je namjesto Ako ne moraš 15 dana Na prednamješta datum Ovako samo naviješ na ruku i spreman si da itiš. Real estate Boznija kaže A Šta misliš O Joma Shopu Cijene su ne reko 50% jeftiniji nego u Evropi i imao koje iskustva sa kupovinom i mišljenje o Porsche dizajnje, o to fabrika IVC ili Jovan Shop su CV dealer oni uzmu na sato je od velike proizvođača od je na primjer kupi tonu satova na po dobroj cijeni logično i onda im prodaju jeftino kad kupiš u Jovan Shop sat kartica ti nije ispunjena, ona garantna i tako da nemaš imaš fabričku garanciju 5 godina na omegu sat a u šta se ima tu po kvart, na omegi nema ništa, super sat. Ja nisam kupao ništa skuplje od seka zbog uvoznih dažbina, carina i tako dalje. A, Porsche design, Porsche design to je Porsche ova pod, brand, pod brand, jer su oni iskontavili da mogu prodati na što god na ujepi Porsche. A da mogu dobro prodat. U suštini kvalitetne su stvari od kačketaka, pa majica, patika, naučara do satova. A, nisu to IVC satova, ali kako na primjer pravio im je IVC nekoliko satova, ima IVC Porsche Design nekoliko satova. U suštini pravi im ono naruče da mi napravi 100 satova i on stavi Porsche Design na nje. i to je to prodaju. Uglavnom su kvalitetne stvari, a ne znam. Nije to to isto kad ko nosaš onaj joy kad je u buko Porsche i sve outfit. Ko nosa kovoza ne, ne nosa Porsche kački a Zeraha kaže imam pitanje kako bi poredao po kvaliteti prestiži Marke Satova koji su bili najprodavanije na prostor Biše Jugoslavije. Dok sa Marvin, Omikron, Darville, Helvecija, a ne znam je bilo još koji Marki, Ruski, Poljot i tako dalje. Pa bilo još ti puno Marki, uglavnom im je kvarcana kriza sve satrala. A, uh, ja mogu samo reći da sa su meni ovako ovi stari ljudi koji su malo u svijetu atova govorili da je, dok se su je ono bro jedan radi kod doksa na ono, Bišu Jugoslaviji, Marvin, Helvicija, čak neka Nivada, Omikron, Darville, Omikron ja mislim da je bio kvalitetniji ima puno više čaučin kućišta od Darvila. Uh, međutim, i Darville je meni mnogo drag, bilo je nekih kronograf verzija, i to je to od prilike Doxa, Marvin, Helvicija, Omikroni a, možda ru, ruski poljoti su kvalitetni, a u ruski zato u suštini nisu bilo toliko priznati. Bilo je raketa i svi ti start i luč i svijet. bilo mnogo tih ruskih satova. Sad to sam ja ovako poredio po svom nekom mišljenju, ako ima neko stari ako vjerovatno ima. Po, poredajte vi šta vi mislite. Jer ipak sam ja to samo rekla kazala. A, no i kaže, Kažeš da homaž satovi nisu ni za šta I da ih ne treba kupovati Nisam ja to tako rekao Već sam rekao ima neki kvalitivnih satova A ja im sebe ne kupujem I ne preporučujem zato što nemaju svoj dizajn A, a hvališ iš Roleksa. Mariner isto jedan homaž sato E sad gdje me nađe ili Gdje je... me nađe A ti vjerojatno ciljaš na Blampan, jade. Ja i... Znači, Blampan je posudio dizajn od Rolexa Turnographa sa okretnim bezelom, a prvi diver su ti bio Panera i Omega, koji su izašli 30. godina, znači 20. godina prije Submarinera i 50. Blampana, a i ti Panera koji su izašli tajveri 30. godina i nje proizvodi Rolex. Daniel kaže, čao svima, da li ima neko iskustvo sa seo kvot narkicama? Jesu udobne za nosa, gdje kvalitetne ruče? Pa meni se nisu nikad sviđale nešto, nisu mi prodali taj dizajn, pa i nisam nikad ni kupovao, ali ako neko ima iskustvo, podijelite sa Danielom. Vjerujem da su dobre i udobne. Dejan Trajković kaže, Šta misliš o sejku? Snzf1.pl ili imena u sejka, Bože Bio je super povoljan, pa tu je sejku sportska peca, ona pepsi još malo parašta, mislim, ne ima, ima smisla. Fil Perć kaže, zašto više ne snimaš zipo paljače? Pa zato što nemam, ja sam to nekad imao kolekciju neku, pa sam odsto od toga, podijelio poklane svima koga sam znao i ne znao, pojedan zipo je dobio od mene i onda je ostalo mi par zipa i generalno ovoj kanal o satovima, pa ti ja vidim da si entuzijasta za zipo poljače, pa možeš ti pokrijeti svoj kanal. Ja sam to predložio i evo sad ti govorim, a ako pokreniš svoj kanal, budeš vrijedan, poguraćemo ćemo ti ovdje i napravit ćemo ti malu reklamu. Miroslav Vrnjaković kaže, dobijaš na poklon jedan od sljedećeja dva sata, izbor je na tebi, uz uslov da ga nikad ne možeš prodati, već ostaje zaovijek u tvojoj kolekciji. Blanc Pan 50 Fathoms ili Rolex Sub. Rolex Sub. Nikola Jovanović kaže koliko bi para dao za vintage Vostok komandirski. Pa jedno 15 eur. Aleksandar Milovanović kaže šta misliš o ti svoj satojima. Napisao mu dao Radovan entry level Swiss watch. Pa jesu to su ulazni satovi ako želiš neki prvi seb švicarski sat da kupiš kolekciju inače nakon da nosaš. Ti svoj sat koji imen prvi pada na pamet i pravi dobre satove za malo para, a švicarski šli. To ti je neki ulazni sat u švicarski sat. Enver Zulović kaže, evo, tvoje mišljenje valja, ali šta? Svi smo uteri Hanova, Čamp i sad neki tam prejava. To je ko švicarski fosil. A Đorđe kaže, primio sam se na svijetlo zelenog monstera a to je kao neki za special edition za tajon gdje može da ga nađe najpovoljniji, najbolji kanal posl... Najpovoljnije je to uvijek na ebayu možeš naći, ali je malo poskup taj sat, a vidio sam tamo i na grupi TikTok satovi na Facebooku da se tražio tu. Znaš <kuh> šta bi ja uradio? Ja bi se nabavio onu zelenu neon NATO narkicu na ili neku gumenu i lopatvije. To je najbolji način da imaš zeleni sat za malo para. Uh, <kuh> Mi Vladim Vuković kaže, pozdrav Raja, imam jedno pitanje, šta mislite o Vengir, Kvarcin, Kronos, Satovima, Pozdrav sve najbolji. To je oni što pravi Čakice i to Vengir, Viktornox, šalim se. Viktornox je kupio Vengir firmu, preuzeo nekad prije ne znam nijak koliko godina, tako da su oni sad jednote isto. Viktornox pravi malo bolje, zato je Vengir isto. Nije to ništa posebno, ja mislim da ronde ubacuju unutra i ako dobiješ grac, čakicu, onda preporučujem da uzmeš. Zdravo komentoši, kaže, tvoje mišljenje o polisa, a tu konkretno modelu 12086 je, pa ništa to ne zna Nisam, im se nikad sviđao taj polis, brand. Nikola Četr, kaže, za komandirski Mane ovog sata su mala dislocirana sekunda i nedostatak datuma, pa ta mala dislocirana sekunda je, to se tretira kao dodatna komplikacija u svijetu satovog horologije, tako da to ne bi rekao da je mana, jedno ako se tebi ne sviđa to je to. Nedostatak datuma isto nekom mana, nekom prednost, meni uvijek prednost, a eto, tebi je mana. Čentaki Boj kaže, automatik za 150 eura, pored Seika i Orijenta preporučuje Sicen. Sicen uvijek dobra preporuka. Miroslav Bovan kaže, odličan video, usput, mlađo ima ženski sat. I ako želite da vidite kakav je to ženski sat koji ima mlađo, morate naći nas na Facebook, TikTok, satovi i vidjet ćete sve tražite tam mlađin ženski sad. Kad uđete, pitajte tam koji je mlađin ženski sad. Mlađu Jesse te nam pokaže. Vedra Laković kaže, pozdrav, zanima me, normalno da se na plastičnim rezin crnim satovima haba PVD premaz, kao da nestaje? Gubi li sad time svojstva? Normalno je PVD premaz uvijek haba, ne znam, gubi svojstvo, već gubi farbu. Radovan Ričević kaže, šta misliš o Bolova satovima, pa generalno nisam neki fan i ljubitelj, ali imaju neki zanimljivi modela, neki zanimljivi istorijski, kao Bolova Moonwatch, ima se sviđa akutron a nije preuzeo Citizen, tako da ono, pravi dobre satove, nisu loše. Ivan XD kaže, sad mora napraviti da u Grand Seiko satovim popravim, šta čekaš, ljudi će gledat, Ivan XD YouTube kanal, pretplatite se. M105 kaže, Bretling je baš dobar jedna mana, pomen veličina, mnogo su veliki do duše, ima i neki manji, a veličina su 45 plus. Uh, najviše im sviđa što imaju širok cjenovni rang od 2000 eura do 20.000 eura. Pa prvo, uh, ti od 20.000 eura Bretlinge nemojte nikad kupovati. To je bacanje para, a <gled> veličine su to je bio to je bila moda i posljednjih godina Breitling što izbacuje zatove za uopšte veličine nisu toliko velike veličine satova generalno se vraćaju na staru na normalne veličine Giška kaže moje mišljenje da je Breitling sat koji je tema Breitling Aerospace ne vrijedi 14.000 eura pa sigurno đeće će vrijediti 14.000 eura Radovan Rejičević kaže, po mojom mišljenju, 99% satova je precijenjeno. Sad je i Seiko ide u tom smjeru, pa nema džabe ni kod stari babi. Agram kaže, smatram da ste vrlo dobro rekli sve, jedno moram u obzir da je mišljenje o Steinhardtu potpuno subjektivno. A vi, na primjer, ne bi nosili Steinhardt jer je na Rolexa, a nekom to ne smeta. Ja ponekad naglasim, ali za svaki video vrijedi da je sve ovo što čujete, to je moje lično skromno mišljenje. Uh, to je sve moje mišljenje, pa sad vi uzmite i ostavite. Bjeli Vuk kaže, pozdrav druže kako je tvoje mišljenje o festina modelu F165? <klično> dobre su festine, to ti je k'o fosije, imaju mjota mašine, čelućna kućišta, generalno fin sat, nemoj samo previše puno plaćati ako možeš kako pa ugrabi sebe, ali ono, ispod 100 eura na moj plaćat sad ovo što ti hoćeš 120 eura da platiš, to je malo previše za testinu. Možeš kupiti sebe orijent neki fin. <coughs> Quintus, Quintus kaže, poštovanje za bi vas za mišljenje o u satovima, kad stignete. A to su oni veliki nabuđeni satovi, pozarski satovi, ne vrijedi ti para, da su oni... Da su oni manje para pa bi im mogli progoda kroz prste sve to. A pošto su izuzetno skupi za to što nudi, <coughs> definitivno i ne preporučuje nikom da kupi To su ono, da ne kažem smeća, ali jesu, su smeće, ali stvarno smeće satovi. Ima puno boljih satova za manje para koji nude isto. E, Nikola Četr kaže na video ovaj, da, ono, da se ne navijaju automatski satovi što sam radio video. Ako bi sve to bilo tačno što je tvoj sađer rekao i što ti ponavljaš, onda bi sad sa ručnim navijenjem onda bi sad sa navijanjem trebalo brzo da se raspadne, pošto se svaki dan mora navijati. To što si spričao ne pije vodu. Pa nije tako, zato što sad navijač za ručno navijanje se neće raspati, zato što je on specifično dizajniran i arhitektura mehanizma je takva da je dizajnirana da za ručno navijanje, nije automatski. Za, zašto danas svi proizvođači automatski mehanizama imaju opciju ručnog navijanja. Ako bi to bilo nešto štetno po mehanizam. Pa zato što puno ljudi traži tu opciju i opcija ručnog navijanja postoji da ako sad nisi nosio preko vikenda u neko duže vrijeme, pošto da ga staviš, da ga ne moraš mučkat kod seko, već da ga okreneš nekoliko puta, par puta, koliko je potrebno, koliko hoćeš, i da sad nakupi neku brzu rezervu snage da ti možeš nastaviti normalno živ, da ga ne mučkaš, a ne da ga svaki dan navijaš u nedogodi. Puno proizvođača satova u za upotrebu naglašavaju da se sat može i ručno navijati. Savjetuju da ako se sat dnevno ne nosi najmanje 8 sati, i da ga treba jedan put dnevno sa 30-40 obrtaja naviti rukom kako bi sat radio tačno, to je precizno. Pa šta nije briga ako ćeš tip kvarca samo ćeš ga poslati na servis on će zaradit para ili imaš ili ćeš kupiti novi automatski mehanizam nema granicu navijanja kao običan sat sa ručnim navijanjem već ga možda navijaš u nedogled pa zavisi kako koji neki mehanizam ima a neki nema i tako dalje i tako dalje u skontamu ste šta je tio da kaže on se protivi nije problem, svako ima pravo da radi sa svojim satom, šta hoće, to samo moje mišljenja. Zena Đećević kaže, dobro, što ti šefe ne bi nosao? Čovjek je pitao za kvalitet, za Steinharte. A on je neupitan, sve što njemci, carci, japanci napravi je vrh. Nego ja bi njem preporučio da se kupi Glycine Airman i bit će prezdovan. To je odličan prijedlog Glycine Airman, a ovo čovjek je pitao za kvalitet, pa ja sam čovjek odgovorio za kvalitet. Senad kaže, ha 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 ha, puno toga subjektivnog si rekao, ali u pogledu kopija si prijučan prav. Prijučan. Prijučan. Bojan Nimrod kaže, zemo naručio sam G-Shock treba doći, platio sam 10 70 dolara sa sniženjem, bio 360 prije Black Friday-a. Kako je tvoje mišljenje o njemu, pošto cijenim tvoje znanje imam, pojam kupit Matthew Tissot Hulk automatik, šta možeš reći za njegu naprijed hvala. Mad Master je najbolji G-Shock ova što vojska koristi, što ga možeš u bota ubacivati, to tako je jedan men najdraži G-Shock. A Matthew Tissot Hulk Automatic, ako ti se sviđa sad, Matthew Tissot je stara švicarska kompanija koja nije veze sa ovim Tissotom. I mnogo ljudi misli da Tissot i Matthew Tissot su jedno te isto niš. To su sasvim drugačije kompanije, jedno što imen imaju Tissot i to je to. Ja ću samo preporučiti još nekoliko opcija, crtina, DS Action Diver ima zeleni Hulk sad, ima Seiko Sumo Hulk i imaš Oris Akvis Hulk, pa tako da imaš malo neke opcija. I sve ove opcije što sam preporučio su mi nekak draže od ovog Matthew Tissot. Matthew Tissot mi se ne sviđa zato što Tissot nije Tissot, on nema nikakvih problema. Što misliš o Seiko Srb, pa da devet, 69K1, to je ona Seiko petica crvena, ja sam radio recenziju za pojavu, isti sat, samo druga boja, pogledaj video, u videu sam rekao sve što mislim o tom satu. Ognjen Zavišić kaže, pozdrav, zanima me mišljenje o Dan Henry satovima, zapao mi za oko model Dan Henry 1962, dosta posjećan Omega Speedmaster, Lijep vidima vidim masiko kvarci mehanizam mineralnost tako što vidim kao mano, ali nekako ne deluje loša alternativa za ome, to je bacanje para, to su sranje satovi što im ti živi reklamira i promoši zapare, a kad ono ugasi kameru to ostavi seko na ruku u omeku. Alternativa za ome, ništa, to kupi se seko. Imaš mnogo cool i zanimljivi seko satova i opcija, tako da nemaš potrebe bacati pare na ovaj Dan Henry oni jesu lijepi, ali sve su im ono... Ja to ne mogu preporučivati, narod. Žao mi je, ono, ako se tebi sviđa, ti kupe, ali ja to ne mogu preporučiti nikom da baca pare na to. Milan Đukić, šta misliš o Romer satovima? Da li se isplati kupiti ga? Pa po mogućnosti kupi automatiki, ako je malo para kupi. Uh, odličan video, ma je kaže odličan video, šta misliš o Seiko Sumo Green? Uh, pa, ako se sviđa ta zelena, ja volim Seiko Sumo, sat, sato je super, plavi se meni sviđa i crni, a ovaj zeleni, ako možeš nositi svaki dan zeleno je u to, ako se sviđa, go for it, uzmi. Eto ljudi, hvala što ste gledali, ovo je bilo još je jedna epizoda pitanja i odgovore, i ako hoćete saznate koji je mlađin, ženski sat, não a na Facebook